A u sklopu 17. Epidaurus festivala posebna je večer posvećena maestru Don Mihi Demoviću. Sjetna posveta velikanu glazbe u Cavtatu je okupila mnoge njegove poštovatelje i prijatelje koji su se prisjetili jednog od najznačajnijih hrvatskih muzikologa i glazbenih povjesničara prošlog stoljeća. Preminuo je u ožujku ove godine u 89. godini. Don Miho Demović je ostavio neizbrisiv trag u hrvatskoj muzikologiji i hrvatskoj glazbi uopće. Zadnji rad koji je Don Miho napravio je u stvari rađen na temelju istraživanja jednog potpuno javnosti nepoznatog dubrovačkog skladatelja, Jurija Kraljića. I on je još bio živ, premda već jako bolestan, kad smo uspjeli iz te njegove velike monografije posvećene Kraljiću u Zagrebu izvesti 2 kompozicije. Osjećam veliku povezanost s njim, prvenstveno što sam ga i znala. U onim segmentima kad smo mi malo surađivali i nešto što smo prevodili zajedno, pogotovo mi je bilo drago što kad imate mudrog čovjeka, a mi smo ga imali, imate u njemu kao da 10 godina puko proučavate knjige, a s Don Mihom i njegovom pojavom imamo oboje. Imamo mudrog čovjeka i imamo knjige koje nam ostavlja na proučavanje.